Tego snimam na sad. Odi rađe gore, Marko. Marko! You motherfuck! Ovo je čvrsta. Marko, opa buš na dolje. Možda buš mogli lopasti dolje. Uvijemo! A? Pomoć! Ne moram dojte, to je pre niske snim. A na svega... Marko, snim, moramo snimati. Ludi, ovo ne pokušavate. Je, jer ovo nije dobra ideja. On vam je ovdje pokazal. One, bilo uživacija. Kurva jebana. Ovdje, ovdje. Ovdje se štepita noga. Ovdje, ovdje. Ne pokušavate ovo. Ako nemate 18 godina, ne pokušavate ovo. Ja sam uspio. To je jedan dio me pukao. Ljudi, lajkajte, vi subscribe-te se i podržite ovaj video. Ovo je opasnost koju sam joj radio. Onda sam udobo gruno do pošte. Gdje? A sad ću ide pomoći ovako štenic. Sad gdje imam sad. Pola sam uvijel na pola stepenic. Marko, odi rađe gore, neko ako biš tijem dobu. Ok, stoji. Dam ti, odi jedan sam je gore, prajdi. Marko. Ko? Zake to djelaš uopće? Marko.